Pozdrav! U današnjem videu ću ponovo popravljati Alneser, a ovaj put automat od Alnesera. Skinuo sam Alneser i probat ću ga na akumulator. Sada ćete vidjeti, nije palio traktor dobro, kao da nema snage. Poslušajte kako radi. Izgleda kao dobar. A poslušajte sada kada sam popravio Alneser. Ne može se držati. Koliko je jači. U nastavku videa pogledat ćemo šta sam uradio da ovo napravim. Dakle, ovaj Alneser nije palio, samo je štekao, nije imao snage da okrene motor, da upali. Skinut ću pokopac i pokazat ću vam šta sam uradio da bi Alneser duplo jači bio. Neko bi rekao nema od ovog Alnesera ništa, otišao je rotor i u stator. Ali vidjet ćete caku šta se dešava. Pogledajte ovo. Ovaj dio mora zalijepiti. Dobro, ali tek kada uzubi Alneser, oba dijela treba zalijepiti. Ako zalijepe odmah oba dijela, dobit ćemo krčanje Alnesera. Ovaj mali zubić to odrađuje. Vidimo kada zalijepi oba, a nije tamo uzubio, tada će Alneser krčati. U ovom slučaju izgleda dobro. Jedna strana zalijepi, a druga ne. Ali kada izleti rotor i uleti u zube, zatim treba oba zalijepiti ova bakrena dijela za automat. Ovdje trebamo ovaj dio malo skinuti turpijom, poravnati. Taj dio sebi urezao i onda koči. I samo jedan dio zalijepi, gornji, a donji ne zalijepi, tako da Alneser radi sa pola snage. Moramo pažljivo skinuti, ne mnogo. Kada to uradimo, Alneser kada uzubi, zalijepit će oba ova dijela ravno i dobit će dobru struju i tako će krenuti brže Alneser. Tada je pod punom snagom. Dakle, prvo uzubi, a zatim zalijepi oba ova dijela. Evo ovako to treba da radi. Dakle, struja povuče, Alneser uzubi, a zatim treba da oba dijela zalijepe. Tek onda. Onda s svom snagom sa 4 četkice Alneser okreće. A onako radi sa pola snage.
Evo vidimo kako to radi. Ovako treba da radi. Pogledajte kako je sada jači. Al-Naser se ne može držati rukama. Otima se. Ne može držati. Imam dom ravno. Čekaj. Sada smo napravili Al-Naser i on je ispravan. On će paliti traktor i kada je hladno. Ovako je prije izgledao. Čuli ste razliku? Zbog male sitnice vidjeli ste. Al-Naser je dakle ovaj ispravan. I sada može ići na traktor. Možemo 100 puta opaliti, on će upaliti svaki put, od prvi. Nema štekanja više, nema krčanja. Hvala za gledanje ovog videa.